Ovako je zvučalo jedno od najopsežnijih dijela za orgulje romantičarskog Johana Sebastiana Bacha, tokata u F-duru, a potom i Regerova introdukcija u D-molu, u izvođenju mladog i vrsnog hrvatskog orguljaša Krešimira Klarića u Požeškoj katedrali. Orguljaške večeri u Požešku su Zlatnu dolinu još jednom donijele dašak kasnog baroka. Sviram Bacha, koji je uzor svim orguljašima, i kompozitore kojima je Bach dakako bio uzor, Max Reger, jedan orguljaš sa... Orguljaški skladatelj sa kraja 19. stoljeća u Njemačkoj. Zatim sviram svoju improvizaciju. A upravo je po sjajnoj improvizaciji poznat ovaj mladi 25-godišnji skladatelj iz Karlovca, student 4. godine studija klasične kompozicije u Zagrebu, ali i profesor na Karlovačkoj glazbenoj školi, te glavni orguljaš nacionalnog svetišta Svetoga Josipa. U Požegi je nastupio drugi put. Izveo je improvizaciju na poznati adoracijski koral Klanjam ti se smirno. Pa u orguljama je improvizacija dosta čest slučaj, jer se radi, to jest ona je proizašla iz liturgije, isto kako orgulje su uglavnom liturgijski instrument, a kako su bogoslužja jednom tjedno, kompozitori nisu imali vremena napisati cijelu partituru za svaku misu, tako da su morali malo izmišljati tokom mise, tako ostala ta tradicija improvizacije za orguljama. Osim u Hrvatskoj, Krešimir koncertira u Sloveniji, Njemačkoj, Italiji i Francuskoj. Osvojio je niz nagrada u kategorijama orgulja i solfeđa. Njegov opus su mahom komorna djela, manje orkestralna, skladbe za solo instrumente i orgulje. Orgulje su instrument koji je nastao kako bi imitirao simfonijski orkestar. Tako da orgulje i simfonijski orkestar su zapravo kao, ja bih to rekao, kao brat i sestra, jednako su snažni. Tako da u orguljama postoje registri koji mogu imitirati gotovo svaki drugi instrument, pa sve do ljudskog glasa. Orgulje zovemo inače kraljicom instrumenata. I prvotna uloga orgulja je u stvari liturgijska. Orgulje liturgiju čine svečanijom, bogatijom, ljepšom. A onda kada takav bogati zvuk orgulja čujete, u stvari on vas sam potiče onda evo da na pjevanje i na djelatnu stvari sudjelovanje u liturgiji. A orguljaške večeri u Požegi imaju tradiciju dugu 24 godine. Od tada u ovom su gradu koncertirala brojna zvučna orguljaška imena iz Hrvatske, ali i inozemstva. Znali su dolaziti orguljaši iz drugih kontinenta, iz Australije, onda je tu bilo iz Francuske, Njemačke, Italije, Slovenije, Mađarske i Češke. I budu i naši domaći orguljaši, evo u zadnjih 2-3 godine nastojimo uvijek jedno mlado ime, dakle orguljaško dovest, kako bi evo i poticali u stvari mlade ljude da dođu slušati orguljašku glazbu i ne samo evo da se i kulturno uzdignu, nego u stvari glazba je nešto što nas, što osjećamo u našem duhu. Osjećaj sviranja orgulja je također jedan izuzetan osjećaj. Svaki instrument je poseban, jedan nije isti, tako da kad god dođete na novi instrument uvijek imate novo iskustvo. Recimo mi orguljaši smo kao djeca, svaki novi instrument sa velikim oduševljenjem iščekujemo. Glazba povezuje, glazba uzdiže, glazba obogaćuje, glazba prosvjetljuje, mogao bi još dalje. Sve je to zapravo u konačnici Bog. I radujem se uvijek kad ima onih koji se kroz glazbu približavaju Bogu. Orguljaške večeri u baroknoj Požeškoj katedralnoj crkvi Svete Terezije idu dalje. Već sljedećega petka nastupit će istaknuti hrvatski orguljaš Mario Penzar, redoviti profesor orgulja na Muzičkoj akademiji Zagrebačkog sveučilišta.